Prije 100 godina u osvit Prvog svjetskog rata potonuće parobroda Baron Gauč odnijelo je preko 300 života. Nakon izgradnje 1908. godine brod je plovio na liniji Dalmacija od Trsta do Kotora sve do 13. kolovoza 1914. godine. 12. kolovoza on je isplovio, prije 100 godina, on je isplovio na svoje posljednje putovanje iz Kotora prema Trstu. Nažalost, to je putovanje tragično završilo sljedećeg dana, 13. kolovoza 1914. Nakon što je naletio na minu koju je postavila Austro-Ugarska ratna mornarica. Na izložbi se mogu vidjeti predmeti koji su izronjeni sa zaštićenog podmorskog lokaliteta, podaci o povijesti broda i tehnički detalji. Tu su i audio svjedočanstva preživjelih te dio o pronalasku olupine. Izložbom o baronu Gauču, točnije izložba se nosi naziv Baron Gauč, prva žrtva Prvog svjetskog rata u Istri 1914-2014. i popratnim katalogom kojih je autorica kustosica Katarina Podsjedić koja vodi zbirku pomorstva i brodogradnje. Uključujemo se u obilježavanje 100-godišnjice od početka Prvog svjetskog rata. Izložba Baron Gauč jedan je od 3 nova programa Povijesnog i pomorskog muzeja Istre i temeljna okosnica projekta koji traje do 2018. godine. Sljedeći će još i izložba o Puli kao glavnoj Austro-Ugarskoj ratnoj luci u vojnom i u društvenom kontekstu. To će biti izložba Kaunka Kriegsmarine i izložba nakon 4 godine službe. Ovo obilježavanje Prvog svjetskog rata potrajati će svih 4 godine, znači planiramo izložbeno to obilježavati negdje do samog kraja 2018. godine, do 100-godišnjice od završetka Prvog svjetskog rata. Autorica izložbe je kustosica Katarina Podsjedić, a izložba će biti otvorena do kraja ožujka iduće godine, nakon čega ide na gostovanje u Veneciju.